trenutak imati situaciju tamo sa znakovljem osuda ili trebaju možda čak i neke strože male restrikcije za sve one koji su pokazivali određeno? Prvo pitanje na koje bismo svi trebali odgovoriti je zašto početkom kolovoza, umjesto da razgovaramo o veličanstvenoj pobjedi Hrvatske u Domovinskom ratu i braniteljima koji su omogućili, mi se vraćamo na raspravu o ustašama i partizanima. Na tom tragu želim podsjetiti na to kako je izgledala kninska proslava Oluje i postaviti pitanje zašto je proslava na Kninskom trgu i na kninskom stadionu željeznom ogradom odvojena od građana Republike Hrvatske i nalik televizijskoj kulisi. Kako građani imaju priliku institucionalno demonstrirati svoje domoljublje. Kada postanem predsjednica Republike Hrvatske, založit ću se za to da se skine ograda koja se nalazi između građana i njihovih predstavnika i da zajedno možemo proslavljati veličanstvenu pobjedu u Oluji. Što se tiče same, ja sam se već prethodno oglasila, što se tiče samih događanja posljednjih dana u Imotskome, uvjerena sam da je velika većina građana došla tamo slaviti domoljublje uz pjesme koje volem, a što se svega ostaloga tiče, moj odnos prema totalitarnim režimima od početka mog političkog djelovanja bio je nedvosmislen, a to je da iz hrvatske prošlosti baštinim samo ono što je vodilo prema stvaranju demokratske Hrvatske. Na tom tragu pozivam sve građane Republike Hrvatske da ne dozvole da se veličanstvena proslava u Oluji vezuje uz kontekste koji s njom nemaju nikakve veze. Simboli uvijek dobivaju značenje na temelju konteksta. Na tom tragu smatram da je edukacija pravi put, jer ništa ne može zamijeniti edukaciju i sigurno je ne može zamijeniti isključivo gomilanje zakona. Postoji i nešto što je kućni odgoj, što je povijesna svijest i što je poznavanje povijesti i na tome zapravo treba graditi odnos prema totalitarnim režimima. Jer kada bismo išli prema zabranim, onda bismo morali zabraniti sve totalitarne, odnosno korištenje znakova u svim totalitarnim režimima. Evo, gospodin... Zalažem za poštivanje toga da je Hrvatska nastala na temeljima Domovinskog rata i da iz naše prošlosti baštinimo samo ono, ali samo ono što je vodilo prema demokratskoj Hrvatskoj. A što se tiče simbola totalitarnih režima, doista ništa ne može nadomjestiti edukaciju, jer postoji nešto, kao što sam već naglasila, što je i povijesna svijest, što je i kućni odgoj i na čemu se mora i temeljiti naš odnos prema totalitarnim režimima. Jer kada bismo išli prema zabrani, onda bismo morali zabraniti simbole svih totalitarnih režima, a takva politika koja se odnosi isključivo na zakonske zabrane i hipernormiranje je zapravo i politika totalitarnih režima jedna eutanazija savjesti. Mi smo svi u demokratskom društvu pozvani da kontinuirano preispitujemo naše djelovanje i ovisno u kontekstu u kojem se ono događa. Je li po vama Hrvatska nastane na tekovinama antifašizma, s obzirom na to što ste rekli? Mislim da sam rekla dovoljno i da imamo hrvatski ustav koji...